Sveti Petar Krizolog. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo Svetog Petra Krizologa. Njegovo ime znači zlatna riječ, odnosno zlatoriječiti, jer je bio jedan od najdarovitijih i najpoznatijih propovjednika svoga vremena. Rodio se u gradu Forum Corneli, današnjoj Moli kod Bolonje. Tamo je odgojen pod zaštitom biskupa Kornelija. Služio je kao đakon u svome rodnome gradu kad ga je papa Siksto III. Postavio na biskupsku stolicu Ravene, tadašnju prijestolnicu Zapadnog Rimskog carstva, nakon 431. godine. Kao biskup pokazao je mudrost u upravi i zanimao se za materijalne potrebe vjernika, a pokrenuo je i široku mrežu karitativnih djelatnosti. Od njega je savjete tražila carica Gala Placidija, kako bi što bolje i pravednije vladala. A mnogi carski dvorjani počeli su činiti dobra djela slušajući upravo Petrove propovjedi. Dijelili su milostinju siromasima te izbjegavali nečudoredne igre i plesove. Na svoje je slušatelje utjecao riječima, a još više poniznošću i nevinošću. Petru su se obraćali mnogi krivovjerci, a nekršteni su molili za krštenje. Propovjedi mu nikad nisu bile dulje od 15 minuta, a bile su poučne, razgovjetne i razumljive. Petar je bio velik prijatelj siromasima. Obilazio je gradske četvrti, pomagao potrebitima i posjećivao pustinjake. Često se povlačio u samostan gdje je molio i meditirao. Na biskupskoj stolici bio je 20 godina. Izmučen radom i brigama, Sveti Petar Krizolog umro je 3. prosinca 450. godine u Imoli. Ostavio je za sobom 176 homilija, vrlo kratkih pisanih u pučkome stilu, na temelju objašnjenja evanđelja, vjerovanja, Oče naša te uzvisivanja kreposti svetim. Zbog njegovih nastojanja u navještanju vjere i čudoređa, Papa Klemen XII. Proglasio ga je crkvenim naučiteljem 1729. godine.